Danas je nastavljeno obilježavanje 24. obljetnice operacije Lipanske zore. Kao znak da braniteljska hrabrost i požetvovnost nisu zaboravljene, vijence su položili obitelji poginuli, ratni zapovjednici i udruga HVO-a iz domovinskog rata, Hercegovačko-Nertvanske i zapadno -Hercegovačko županije, Organizacijski odbor Lipanske zore, grada Širokoga brijega, te izaslanstvo Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Jedan od zapovjednika na terenu tih ratnih godina kazao nam je kako danas trebamo gledati na branitelje i njihove zasluge. Svim sudionicima oslobodlačkih operacija na ovom pravcu išla Išle su postrebe Kažaničke bojne, sudjelujući zajedno sa svim postrebama zbornog područja Mostar, dakle svim sudionicima oslobodlačke operacije Lipanske zore, operacije Čagalj, prijelaz preko rijeke Neretve za uzimanje ključnih objekata koji dominiraju odnosu na, pri, na neprijatelja i oslobađanju stolnog hrvatskog mostara, iskrene čestitke na današnji dan i sjećanje na dane ponosa i slave ove veličanstvene, veličanstvene operacije Lipanskih zora. Prisjećanja radi dana 11. lipnja 1992. godine postrobe Hrvatskog vijeća obrane ušle su u vojnu helidrom naselja Rodoč i Jasenice te u krug razvorene tvornice Aluminija. Ovladavanje objekta vojane helidrom pogibaju pripadnici hvo Stanislav Baja Kraljević i Mijo Babić. Postrobe HVO-a tog dana u silovitom su naletu likvidirale sva neprijateljska uporišta na brdima oko Mostara. Sljedećih dana oslobođena je kompletna desna strana Neretve, a ubrzo i lijeva četvrta bojišnica je tako duboko pomaknuta u istočnu Hercegovinu ciljem uništenja neprijateljskog topništva koje je prijetilo s Čobanova polja. Oslobađanjem Orlovca, Huma i Heliodroma razbinje čeličnih čelični zagrljaj oko grada Mostara kojeg su načinili agresori na naša stoljetna ognjišta, Jugoslavenska narodna armija i srpske paravojne postrojeve. Na Orlovcu i Humu, a osobito ovdje, na Bišću, u ovoj vojarni, su im razbijeni velikosrpski snovi. Živote za ovu vojarnu među prvima daju Stanislav Baja Kraljević i Mio Babić. Oni su u temeljima slobode Hrvatskog rada Mostara i Herceg Bosne. Nakon polaganja vijenaca služena je misa zadušnica koji je predvodio vojni kapelan Don Ivan Turudić. Naglasio je da uz našu neupitnu slobodu imamo i odgovornost za domovinu. Mudrost trebamo danas kao i u ratnim godinama. Danas su također položene vijenci kod osnovne škole u Kruševu, na brdu Orlovac, pred spomenikom poginulim hrvatskim braniteljima u Ilićima te u Rodoču i Jasenici.